Dakle, kao najavu tribine stavili smo niz pitanja. U prvom redu pitanja koja glase kakva nam je danas kazališna kritika potrebna, za koga kazališni kritičari pišu, komu se obraćaju, zašto se sve češće čuju izjave da nam danas kazališna kritika u novinama više nije potrebna, zbog čega urednici rubrika kulture smanjuju ili ponekad u potpunosti izbacuju kazališnu kritiku sa stranica kulture, što nije slučaj samo sa kazališnom kritikom, već i sa drugim oblicima kritičkih prikaza, ali budući ćemo se mi ovdje baviti kazalištem, onda eto, suosjećamo sa kolegama likovnim kritičarima, glazbenim kritičarima, u nešto manjoj mjeri do duše, koji također imaju istih problema, kad ih nema. Zatim, eto, jedno od pitanja je i to da je kazališna kritika našla svoj novi prostor kao i većina nekih književnih oblika na internetu, međutim, i da ona postoji u časopisima, specijaliziranim književnim časopisima, ali je njen život u dnevnim i tjednim novinama upitan. Te u tom smislu pitat ćemo se i koja je budućnost kazališne kritike i da li je moguće njezino preživljavanje, te treba li kazališna kritika publici, umjetnicima koji rade predstave, redateljima, glumcima i uopće koliko kazalište treba kazališnu kritiku. Mi ovdje smatramo da je treba i pokušat ćemo zajedno sa kolegama i sa vama pronaći odgovor kakva bi to bila kazališna kritika koju naše kazalište, a i naša publika i naši umjetnici trebaju. I onda bih za početak, evo, hoćemo od kraja ili od početka s moje lijeve ili s desne strane. Hoćeš li ti onda, Želimire, reći evo, zašto se baviš kazališnom kritikom i pokušati u svom nekakvom uvodu kratkom odgovoriti na bar neko od ovih pitanja. Kazališna kritika za mene je iskaz ljubavi. Kazalište je kao i žena. Ako se udvarate nekoj ženi jer vas ona samo trenutačno privlači, vi ćete joj laskati, dakle lagati. Ali ako vam je do neke žene zaista stalo, ako ste sigurni da je ona žena vašega života, vi ćete joj uz obožavanje i divljenje morati katkada otvoreno i iskreno reći istinu, ma koliko bolna ona bila. A ja sam zaista od djetinjstva nepovratno i beznadno zaljubljen u kazalište. Ovo je napisao Dalibor Foretić, jedan od naših najvećih kritičara, u svom eseju Zašto pišem kazalište. Kad je umro, bio je stariji jedno 3 godine od mene. I ovo je primjer jedne ljubavničke kritike, kakva je dominirala generacije 68. Prije toga bila je kritika koju bismo mogli nazvati ratobornom. Primjer je, recimo, Tito Stroci koji je doslovce korbačem za konje, dakle bičem, izmlatio svoga kritičara koji je nedovoljno dobro pisao o njemu. Imamo kritiku prije toga 19. stoljeća koji su pisali Dimitrije Demetar, Stjepan Miletić i ostali. Prosvjetiteljska kritika. E sad, pitate me kakva nam danas kritika treba. Zaista ne znam odgovor na to pitanje. Kritika koja se ne potpisuje, kritika koja ima 4 rečenice, kritika kod koje je veća slika nego teksti, kritika kod koje je veći naslov nego tekst. Mislim da bismo trebali razgovarati u ovom trenutku o društvenoj narudžbi. Nije ona kod nas toliko različita od društvene narudžbe u svijetu. Ja sam bio jesenas na predavanju Jana Herberta, jednog kritičara uvaženog britanskog, koji je zapravo kritičarima savjetovao da se na neki način prekvalificiraju, da otvore recimo portal
na kojemu će prodavati karte, pa svaki postotak od prodane kazališne karte, recimo 1 kuna za 50-ak kuna, tako bi se to nabralo, pa bi se nekako moglo preživjeti. Koliko to je apsurdno, ne znam, međutim, budući da je ovo sad jedan cijeli niz tribina i ovdje u Kicu o kazalištu i u Eurokazu o kazalištu, zamijetio sam jednu pojavu, a to je da mi o svim tim problemima i svojim strukama razgovaramo pojedinačno, parcijalno. Dakle, zanima nas samo naša osobna sudbina. Ako sam ja mladi redatelj, onda me zanima kako da ja dođem do posla. Ako sam mladi kritičar, kako da ja uredniku pokucam, kako da ja dođem do portala. Malo tko razgovara o tome što se to svima nama događa, zapravo jer ta naša sudbina je zajednička. Zašto nam se to događa da imamo sve manje prostora, ma ne samo za kritiku, ne samo za kazalište, nego za kulturu. U dnevnim novinama, ja radim u dnevnim novinama pa mogu o njima govoriti, ali pa i na televiziji za Boga miloga. Pa kako se zove emisija o kulturi? Pola ure kulture. Nedavno se pojavila jedna kazališna emisija nakon dugo vremena na televiziji. Dakle, kakva je to društvena narudžba? Što se od nas očekuje, koji je trebamo ispuniti, koji smo profesionalci? Kad kažem od nas, ja mislim tu i na redatelje, i na pisce, i na cijelu intelektualnu zajednicu. Ja mislim da je zapravo problem u tome što danas kritičko mišljenje nije poželjno i nije isplativo. Velik je pritisak sa raznih strana da kritičar postane propagandist. Taj pritisak je iz kazališta vrlo snažan. Ja znam ljude kojima je zapriječen ulazak u kazalište zato što su napisali lošu kritiku. Možda će o tome biti dotično kazališta, odnosno jedna od predstave toga kazališta. Isto tako, pritisci su sa drugih strana. Danas je puno kurentnije biti PR. Mladi novinari koji nama dolaze u Večernji list, svi žele biti public relation, što god to značilo. Dakle, kritičko, dijalektičko mišljenje se ne može prodati.